Pozdrav, danas ćemo pokazati kako otkloniti grešku H5 na GRI klima uređaju. Greška H5 nastaje kada IPM modul koji je smješten na vanjskoj elektronici registrira struju, znači u radu uređaja koja prelazi dopuštene vrijednosti. U praksi ova greška često nastaje zbog nečistog klima uređaja, tako da prvo obratite pozornost na čistoću filtera i izmjenjivača uređaja. Na multimetru podesite mjerenje izmjeničnog napona te izmjerite vrijednost napona napajanja između nul voda i faznog voda. Provjerite je li spoj između elektronike i kompresora ispravno spojen, spoj ne bi smio biti labav ili oštećen, te vodite računa o redoslijedu povezivanja faza kompresora. Provjerite količinu rashladnog medija. Tvorničko punjenje klima uređaja naznačeno je na naljepnici vanjske jedinice. Grešku H5 može uzrokovati prevelika količina rashladnog medija u sustavu. Izmjerite otpor namota kompresora. Međusobno otpori svih terminala trebaju imati približno sličnu vrijednost. Usporedite očitanja prema proizvođačevim specifikacijama za kompresor. Ukoliko otpor u bilo kojoj kombinaciji 0 ohma, to znači kratki spoj namotaja kompresora. Isključite napajanje uređaja te odspojite 3 faze kompresora od elektronike. Zatim uključite napajanje te pokrenite uređaj. Ako uređaj ponovno prikaže istu grešku sa odspojenim kompresorom, velika je vjerojatnost da je potrebno zamijeniti vanjsku elektroniku. Ako se nakon zamjene elektronike ponovno javlja greška H5, pretpostavka je neispravan kompresor. Prije ugradnje nove elektronike vodite računa da nanesete termalnu pastu na potrebne dijelove. Greška H5 u praksi najčešće nastaje zbog nečistoće klima uređaja, neispravne vanjske elektronike ili neispravnog kompresora.